Pa ja mislim da sam ja, ako ste pratili današnju sjednicu, pokušao, kao što uvijek pokušavam, biti objektivan i pokušao zastupnike različitih strana, kako SDP-a, HDZ-a, MOST-a, vrlo pravilno raspodeljeno svesti na temu o kojoj se radi. A radimo se o temi skidanja ili ne skidanja imuniteta trojice saborskih zastupnika. Nikada do sada se nije diskusija razvijala na ovakav način kao što se to danas činilo, a to je da se saborski zastupnici ulaze u meritum stvari tih optužbi i zapravo raspravljaju o stvarima i o ljudima od kojih se neki ne mogu braniti, nisu tu. I naravno, niti je to svrha zapravo gledanja odlučivanja, jer Mandatno-imunitetno povjerenstvo je dosada uvijek u pravilu postupalo na isti način. Ako se radi o privatnoj tužbi, onda se odbacivala, naravno do kraja mandata, nakon toga se može naravno bilo koga tužiti, a ako je to tražio DORH, sud i tako dalje, se onda prihvaća. Ovaj puta se iz meni teško razumljivih razloga počelo ulaziti u meritum stvari, to jest da li je netko od osoba koje su u pitanju ili tužitelja u pravu, nije u pravu, više u pravu, manje u pravu. Dakle, Sabor se počeo pretvarati u nekako sudište, a to nije niti uloga, niti smije to zapravo. Prema tome ja sam pokušao uvijek one zastupnike koji su odlazili od teme, a vjerujte mi, ako ste pratili, neki su odlazili daleko od teme, a tema je, ponavljam, bila skidanje imuniteta ili ne skidanje imuniteta pojedinih zastupnika, naprosto svesti prvo upozorenjem, dakle ne izricanjem nikakve kazne u ono što jest tema. Tek ako su se na to potpuno oglušili, onda bih izrekao opomenu, a ovo je nešto što, vjerujte mi, niti ja nisam sretan da se dogodilo, ali vjerujem, nažalost, da je kolega postigao svoj cilj. Postigao cilj da ste mediji će svi to prenijeti, on će biti u središtu pozornosti, iako nije ništa značajno rekao, niti napravio, ali će biti u središtu pozornosti, prema tome svoj cilj je postigao. Ja sam, međutim, morao slijediti Poslovnik. Ja sam sazvao stanku zato jer se nije rad Sabora mogao odvijati normalno. Naime, gospodin Bernard je od one famozne jabuke pa do njegovog pitanja sa mjesta zapravo ometao da njegov kolega Ivan Vilibor Sinčić iz njegove stranke iznese ono što je htio reći. I kako bi se mogao nastaviti uopće normalno rad Sabora, što se poslije normalno nastavilo, onda se zato sam tu Sabora. Nije stvar u iritiranju, stvar je u tome da zastupnik ne može ustajati i vikati sa svoga mjesta dok netko drugi govori. Što god vikao, kako god vikao, to nije način ponašanja u Saboru. Na taj način sasvim sigurno Sabor ne dobiva na imunitetu.